Evo, dragi moji, i danas smo zajedno, danas želimo odvojiti vremena za Lukino evanđelje, 19. glava, 28. redak. Zapravo, to jest mesijanski ulazak u Jeruzalem, sjetimo se Isusa koji jaše magare. I upravo došao mi je naslov, svi smo magarci. Nemojte se buniti, poslušajmo do kraja, vidjet ćete, poželjit ćete biti magarci. Evo, Luka neka nam progovori, nadahnut liječnik, onaj koji je tako ispitivao Božju riječ, svaki detalj, neka sada nam progovori u srcu, busili Duha Svetoga, naravno. Luka tako je volio uvijek isticati Duha Svetoga, osobito prva dva, tri poglavlja koja opisuje kako Duh vodi ljude koji se njemu predaju. A vjerujem da i ti želiš predati se Gospodinu potpuno, busili Duha Svetoga. Pa evo, pokušat ću pročitati tekst možda malo duži, to je nekih 15 rečenica, 16, iza mene imate, uvijek možete pogledati. Evo, ja gledam u tekst ispred sebe. To reče i krenu naprijed, uspinjajući se u Jeruzalem. Kad se približi Betfagi i Betani, na gori što je zovu Maslinska, posla dvojcu učenika i reče im, idite u selo što je pred vama. Kad u nju uđete, naći ćete privezano magare na kojem nigda nitko nije sjedio. Odvežite ga i dovedite. Ako vas tko upita zašto ga odvezujete, vi odgovorite Gospodin ga treba. Poslanje odoše i nađoše kako im je rekao. Dok su oni odvezivali magare, rekoše im njegovi vlasnici, zašto odvezujete magare? Oni odgovoriše, Gospodinu treba. I dovedoše ga ka Isusu. Na magare staviše svoje ogrtače i na to podigoše Isusa. Dok je on tako išao naprijed, ljudi prostirahu svoje ogrtače po putu. Kad se već približavao obranku Maslinske gore, poče sve mnoštvo učenika radosno i glasno hvaliti Boga za sva čudesa koja su vidjeli. Govorili su, blagoslovljen koji dolazi, kralj, u ime Gospodnje, mir na nebu, slava na visini. Tada mu rekoše neki farizeji što su bili među narodima, učitelju, zabrani to svojim učenicima. On odgovori, kažem vam, ako oni ušute, kamenje će vikati. Dragi moji, ponekad znam se zabuniti u ovom tekstu kad čitam. Ima dva razloga. Prvi razlog, starim. Drugačije već gledam tekst i ponekad koje slovce preskoče mi u očima. To je jedan razlog. Drugi razlog jest prijevod. Prijevod koji ponekad možda je i star, prijevod, čitate jednu Bibliju, malo drugačije piše, u drugoj Bibliji opet malo drugačije, ali mislim, smisao je isti. Samo, evo kao što je to jedna riječ koju sam zapeo, nisam ni znao tu riječ, svakda ili negda, evo, jedna riječ, već stara riječ, koja više se možda ne upotrebljuje na takav način, možda neko negdje, ali evo, čekamo novi prijevod Biblije, uskoro bibličari iz Hrvatske će otvoriti i na online, dakle, takav jedan projekat gdje svatko moći će pročitati i razmatrati tu riječ. Ne znam, ja danas izgovaram te riječi na Svetog Franu, ovdje u Osijeku. A kad će to biti, vidjet ćemo, ali pripremamo, uglavnom. Ajmo, idemo pogledati naše magarce. To što sam pročitao, dakle, ta slika zavezanog magarca, jako puno govori. S lakoćom se i ja osobno mogu prepoznati. Zato mi je odrješavanje magarca vrlo simpatično. Često sam ja zavezan, to znači nisam slobodan. Dakako, čin razrješivanja magarca
povezuje se sa proročkim govorom. Možda se taj događaj od rješavanja magarca i povezuje također i sa Jakovljevom oporukom, o kojoj čitamo u knjizi Postanka. Ne znam, ali pretpostavljam da takvo povezivanje može puno pridonijeti našem duhovnom rastu. Tih scena iz Starog Zavjeta i Novog Zavjeta. Dakle, Jakov blagoslivlja svoje sinove. Poziva svakoga pored sebe, pred sebe zapravo. Njegov blagoslov, taj Bakar, za razliku od Asher, uz ime svoga sina, njegova sina, ili nadimak, opisuje što će se sa svakim od djece dogoditi, od sinova, 12 sinova, 12 pokoljenja. Što će gospodin tražiti od tog konkretnog momka? Evo, to čini naš dragi Jakov dok blagoslija svoje sinove. I tako će tražiti svoje putove i putove gospodnje. Blagoslov Isakara, sina, jako je poseban. Biblija i ljudska povijest o njemu ne govore previše, a ipak on je dobio blagoslov. Možda i ti nisi poznat u svijetu, niti će ikada o tebi govoriti ljudi kroz povijest. I zato vrijedi usporediti sebe sa Isakarom ili Šakarom. Jakov je dao malo čudan naziv svome sinu. On ga je nazvao koščati magarac. To pokazuje da je to magare vrlo mršavo. Treba se pobrinuti za njega, uloviti ga. I to sve opisuje taj tekst. To magare dosta je i lijeno, jer sjedi zavezano među ogradama. Zemlja na kojoj leži pod trbuške čini se na prvu dobra, a mjesto komforno, ali nije tako do kraja. On je ipak zavezan. Lako će se nahraniti i postat će rob. Vladat će ga, vodat će ga, dakle, svezanego. On je specifičan. Odabire ležati na travi koja ga ne može utoviti. To je biblijski tekst, dakle. A s druge strane, ne može otići, sam se napasti prave trave. Eto, ko u snu, proces Kafke, ista stvar. Možda je magare iz Evanđelja upravo to isto koščato magare koje samo sebe ne može nahraniti. Dakako, to je slika o nama, bar se ja u njoj pronalazim. Možda nisam koščato magare baš previše, ali magare, to svakako. To ne znači da smo do kraja natopljeni zlom, jer to nije istina. Ponekad padnemo u grijeh, i to teški. Ali općenito nitko ne želi živjeti u takvom grijehu. Naravno, postoje ljudi koji su proždrti zlom i koji žele samo zlo. S druge strane, mi smo natopljeni isključivo svetošću. Doduše, znamo gdje se nalazi prava zelena trava za ispašu. Ali svejedno ostajemo upravo poput magareta ležati zavezani. I ta zavezanost između dvije ograde, dva zida, kamena, suhozida, upravo je naša odlika. S jedne strane, jako smo koščati, ali to je simbol zla, ne fizički izgled, mršavi, ali ništa ne poduzimamo da se utovimo. To znači da postanemo mudri u gospodinu, da nas on nauči brojiti dane naše života našega i da za njim krenemo na zelene pašnjake. Mi jednostavno najčešće izabiramo ljenost. Ležimo i ne da nam se naprijed. Tada je vjera čista forma i svodi se isključivo do religioznih kretanja. Kao da smo se navikli ležati između ograda,
U svojoj sobi na kauču ležiš, ne da ti se niti na misli ni ništa. Na hodočašće. Post, ništa. I leži takav magare između ograda i možda će nas neko premjestiti. Ali nikada to neće biti slobodan izbor. To je slika prigušene želje koja se već polako guši. Što radi Isus? Isus kaže, magare, došao sam te razvezati, odriješiti i želim te uvesti u Jeruzalem. To znači u stvarnost neba. Želim ti pokazati kako je na nebu. Ja ću sjesti na tebe i povest ću te jer sam ne možeš. Upravo to i ja osjećam. Ležim poput magareta i ne da mi se ništa mijenjati u životu. Znam da moram, ali udobno mi ležati na travi koju sam sam zgazio. Zato trebam Isusa da me stavi na pravu travu i da nikada ne budem ničiji rob. Treba dozvoliti Isusu da nam sve pojasni. Mi često mislimo da smo mi odgovorni za naše puteve, ali Isus zna bolje što je za nas najbolje. Kada se sloboda podredi Isusovoj slobodi, tada se ulazi u Jeruzalem. Trebamo Isusa koji će nas voditi u potpunu ljubav. Samo On to može, niko drugi ne može. Ne može čovjek, to može samo Bog. A mi smo svi magarci koji su zavezani. Neka dođe Isus i odriješi nas, jer samo On nas može uvesti u nebo. I zato, s jedne strane, lijepo je biti magarac, jer Isus te treba. Vrijedi razmisliti o tome. Ne bih htio da to ispadne kao neki program za komičare. Ali to je istina. Sjednimo s tim tekstom i malo razmislimo. Ja, Isusovo magare, koje ulazi u nebo. Boži blagoslov neka silazi na sve vas. Kao što Jakov blagoslovio sinove svoje, tako da ja vas blagoslivljam. Primite taj blagoslov, Gospodin, koji neka dotakne srce tvoje i tvoje obitelji. Puno pozdrava svakome i do sljedećeg gledanja.